Diljem Hrvatske obilježava se Dan žena. Aktivistkinje ženske mreže Hrvatske, sindikalnih grupa i raznih udruga danas su prosvjedovale ispred triju ministarstava, obrazovanja, rada i mirovinskog sustava, te ispred Ministarstva za demografiju. Potom su ministarstva odnijele svoje zahtjeve za poboljšanjem položaja žena u Hrvatskoj. Upozorile su na sve veće siromaštvo, izloženost žena nasilju, te neravnopravnost na radnom mjestu. Tražimo da se ograniči rad na određeno i drugi oblici prekarnog rada jer su doveli do demografskog pada. Nema zaštite za žene koje zatrudne, dapače, poslodavci prije zapošljavanja nerijetko često pitaju kanite li uskoro rađati možda.